Dobro večer, dobrodošli na predavanje ocjene opis i skica smjera. Šta vam to sve treba u životu, osim da položite ispit? Naravno, ima tu puno značajnih stvari zašto to trebate znati. Pogledat ćemo danas čemu služe ocjene. Pogledat ćemo koje ljestvice ocjene postoje. Složena ocjena dugog smjera je nešto što, tu ćemo se malo zadržati jer obično je tu stvari nisu baš da glatko sjedaju, ovo je dosta abstraktno predavanje. Vidjet ćemo postavljati pitanje kada nešto nije jasno pa ćemo malo produbiti gdje je potrebno. Kad jednu ocjenu apsolviramo vidjet ćemo da je to samo jedan zapravo dio, jedna informacija, jedan dio informacija iz penjičkih vodiča kojima se mi služimo kad pripremamo penjički uspon. Penjičkim vodičima, osim ocjena, naći ćete svašta drugo, pa o tome kad dođemo na red. Znači ovako, ocjene, osim što vjerojatno pretpostavljate, bili ste već na penjičkim izletima do sad, modul AB, to tak, opisuju koliko ćete teško proći nešto u stijeni. Znači koliko teško ćete napredovati ili koliko lagano ćete napredovati uz smjer. I postoje ocjene koje se samo time bave, ništa drugo vam ne govore. Međutim, to nisu jedine vrste ocjena. Znači, postoje ocjene za teškoću postavljanja i pouzdanost osiguranja, među osiguranja, štandova. Vi ste do sad imali spitove, neko drugi je to za vas postavio. Međutim, vidjet ćete tijekom škole i drugačije opremljene smjerove ili neopremljene smjerove. Znači, postoje ocjene i za to. Postoje ocjene za ozbiljnost posljedica po vas ako padnete. Ne morate past, nemojte past, ali ako padnete, postoje ocjene i za to. Vidimo tu plavo se zadržavamo, ovo to su ocjene kojima ćemo mi najviše pričati i tu ćemo zapravo se zadržati kao nekakvo gradivo škole. Međutim, ima i dalje. Postoje ocjene za objektivne opasnosti na turi. To je recimo kao da vam netko u jednu ocjenu spremi sve što zapravo biste trebali pročitati kod pripreme penjičkog uspona, o tome da li su lavine iznad vas, nekakve čudni pristupi. Dobro, ne govorim sad o divljim životinjama i to, ali o nekakvim modernima kamenja koliko je smjer, znači, opasan u tom pogledu. Ili pristup ili njegov silaz. Vidimo da zapravo ocjenom možemo definirati sve. I umjesto da neko napiše smjer traje 6 sati, on može dati ocjenu za to. Znači, postoje smjerovi koji imaju ocjenu za penje se u jedan pola dana, penju se dan, penju se dva dana, tri dana, penju se tjedan dana. I za to postoje ocjena. Tako da vas ne zbuni kad jednom vidite takve ocjene, međutim mi ćemo sad zadržati za teškoću napredovanja. Ljestvice teškoće nisu uvijek samo za slobodno penjenje, ali to je ono što nas najviše zanima. Znači imamo nekoliko, čak što više, desetak ljestvica teškoća u kojima možemo ocjenjivati teškoću, znači napredovanja slobodnog penjenja. I to nije jedini način penjenja, to ste jesu već radili, nisu, znači ima i tehničko penjenje koje pak ima svoje ljestvice, to jest jedne, dvije ljestvice. Mi ćemo se zadržati evo na ovim plavima, znači UIA ljestvica koja se ponekad praktično pretvara u francusku i obratno, na našim prostorima su vodiči uglavnom ili u jednom ili u drugom pisani. Dok A ljestvica tu i tamo zaluta u neki slobodni smjer na način da vam kaže da možete nekakav detalj koji je inače težak slobodno proći tehnički. Što to znači? Tehnički A ljestvica to vam je od A1 do A2 kod nas, ali u principu i A4 i A5, ponekad A6, govori o tome koliko teško zapravo postavljate ta osiguranja, među osiguranja na koje poslije onda stajete ili za koje se povlačite. Pa tako imamo A0. To se zapravo često primjenjuje i to je kad god ne možete proći slobodno neki detalj pa se povučete za komplet koji ste ukopčali u spit, na primjer, ili u klin. Ili stanete na taj klin ili spit i ništa drugo posebno ne koristite da, osim što niste dirali samo stijenu kad ste penjali. To bi bilo slobodno penjenje. O stilovima uspona neki drugi puta. Znači, slobodni stil, francuska ljestvica UIA, tehnička ljestvica za tehničko penje. Od A0 idemo dalje na A1. A1 je ako ste morali koristiti već nekakve ljestvice. Jeste imali nekakvo tehničko penje do sad? Niste. Možda bude kao pokaz na nešto ili ne znam kako točno plan škola ide. Znači, ljestvice su, ajmo reći, nekakva tkaninasta, čak mogu biti nekakve metalne drvene prečkice, nešto što ima karabine na vrhu ili kuku koja se može ukopčati u nekakvo međuosiguranje i onda vi stavite u te ljestve.
Znači stavite u ljestve, držite se za njih, natežite se, povlačite se što god treba, ali ste nešto morali ukopčati u spit, može to biti obična gurtna da biste stali u to. I dalje se povlačili za sve, to već je A1, znači to više nije A0. Ako ste penjali s partnerom koji je puno bolji od vas, znači on je popeo neki detalj slobodno, on je predvidio da možda vi ćete tu imati puno problema i ostavio vam nekom previsu, vam je ostavio gurtnu. 120 cm, obična gurtna samo visi uz kompletu koji je normalno se on osigurao. Ako ste vi stali u tu gurtnu, to je A1. Znači, zato to objašnjavam, jer vođenje penjičkog kartona je jedan od razloga zašto treba znati ocjene. Penjički karton vodite za sebe, da biste poslije imali evidenciju šta ste vi popeli, da biste tu evidenciju mogli nekome poslati na natječaj koji budu jednom godišnje, dva put godišnje, ovisi Komisija za alpinizam organizira natječaje za odlaske na nekakve međunarodne skupove, pa kaže ok, dostavite to, to, to i to i penjički karton. I sad ako vi niste redovito znači, vodili taj svoj penjički karton ili ste pisali u njega gluposti jer niste znali ocjene, onda to neće proći. Drugo, vodite penjički karton za svoj klub, odsjek, da on ima kompletnu evidenciju o aktivnosti svog članstva. I vodite penjički karton najčešće online zato da i drugi vide što ste penjali, pa onda vi na temelju toga kad vidite da neko je bio negdje i popeo nešto i vidite da vam je ocjena primamljiva, da je to nešto što vi u vašem rangu ocjena što želite, volite penjati, onda ga nazovete, pitate kak je bilo, nek vam da neke, znači, upute. Pa vratimo se malo na A1-icu, digresija je bila. A2 ocjena, to je kad već vi morate zabijati klinove ili postavljati stopere, koristiti bilo kakva druga međuosiguranja, čvrste točke u stijeni koje nisu sama stijena i koje ne postoje već umjesto vas unutra. Znači vi se morate čak i pomučiti ponekad, međutim sva ta međuosiguranja, uz iznimku možda kojeg tu i tamo, ako vi padnete, izdržat će pad. E sad idemo dalje, A3. Tu već neće sva međuosiguranja izdržati pad. Može se desiti da 3, 4, 5 međuosiguranja za redom sasvim solidno drže vašu težinu, koja je potrebna da drži, inače vi ne možete dosegnuti sljedeće, da stavite visoko čok. Međutim, ako na trećem padnete, to treće će se počupati, drugo će se počupati, prvo će se počupati, ali nema ih baš toliko da će se počupati sve do štanda, jedno će vas zadržati. Znači, nekakav relativno kratak, bezopasan pad u prazno je moguć. A4 ocjena i tako nadalje. Znači, imamo sve teže postavljanje međuosiguranja, međuosiguranja sve manje drže, ono, čisto gledajući nosivost, i sve više za redom ih ima koji apsolutno ne izdrže pad. Znači, tu su mogući padovi u koje vi završite ispod svog partnera, faktor pada, ako ste to radili do sad, više od 1. Mogući su takvi padovi, posljedice, o tome se isto može pričati, moguće čak da pogodite kakvu policu, znači A4 su ozbiljni smjerovi, kod nas se ne penju. A5 i tako dalje, znači do A6 zatvorena je ljestvica, S time ćemo završiti, znači tu sad sve je ozbiljnije posljedice ide i nije uopće ni lijepo ni pričati o tome. Vratimo se na slobodno penjanje, znači U i A i francusku ljestvicu, međutim ima još tu svakakvih drugih ljestvica, ovisno o stilu penjanja. Ovdje, ne morate sad gledati sitno je sve, radi se samo o tome da postoje konverzijske tablice. Znači uzmete si jedan stupac i pretvarate U i A u francusku. Ili u britansku, ili u američku. I tu je sad nama to čuje, recimo, pojednostavio i stavio tri najčešće koje koristimo znači, na korice vodiča. I sad vi tu možete, znači, pretvarati sebi u onom range-u, onom rasponu koji vi penjete, koji je vama zanimljiv, uglavnom s iskustvom već naučite na pamet, a one više ocjene vas bol briga. Znači, imamo, znači, 4C po francuskoj, što je to? Znači 5 po U i A i sad ovisno koji vodič vam kako to prezentira, vi znate koja je to težina iz vašeg iskustva šta ste penjali prije. Jeste li to mogli popeti ili ste morali A0, se sjećate, ili A1 da biste prošli takav detalj. A američku uglavnom ne koristimo. Ali dobro, dođe turistima. Ocjenjivanje dugih ljetnih smjerova. Znači, to je jedna sad malo kompleksnija tema, tu ćemo se zadržati. Sve ovo do sad se odnosi na ocjenu, znači jedna ocjena, je li to 5, je li to 6, je li to 7, jedna ocjena. I odnosi se na ili težinu jedne dužine jedine sportskog smjera, koji je kratki sportski smjer, ili bilo koje dužine u nekom smjeru od više dužina. Međutim, čim vi imate smjer od više dužina, a svaka dužina nosi svoju ocjenu,
Smjerovi mogu imati 50 dužina. Ne možete jednostavno navesti ocjenu sa 50 brojke ili slova. Znači, zato nam je potrebna ta jedna kompleksna ocjena koja sadrži ocjenu detalja, to je najteže mjesto, ključno mjesto, kako se kaže, i prosječnu ocjenu ostatka, cijelog ostatka smjera. Tu prosječnu ocjenu, to već može malo varirati po ljudima kako ko procijeni. Ocjena detalja uglavnom se svi slože, a kad dva čovjeka daje ocjenu za dugi smjer, ne mora uvijek ispati isto, postoje varijacije. Sad ćemo vidjeti koje. Izbor ljestvice mora odgovarati stilu penjenja i to znači ako smo penjali slobodno, pišemo ocjenu iz ljestvice slobodnog penjenja, pa je to UIA ljestvica, dogovorno za naše potrebe, ne francuska. Francusku znamo jer pretvaramo iz vodiča, ali koristimo UIA za sadne škole. Znači, ako imamo slobodno, UIA, ako imamo tehničko, onda je tehnička ljestvica. Ako smo penjali samo tehničko, a bit će samo A ocjene, A1, A0, A1 i tako dalje. Ajmo vidjeti jednu kombiniranu, znači složenu ocjenu u kojem, evo, crveno označavamo uvijek slobodne detalje, znači najteža mjesta, dok ćemo plavo označavati prosjek smjera. I tu sad, znači, imamo prvi put, uvodimo, znači, ovu kosu crtu i kažemo sve što je ispred kose crte je ocjena najtežeg mjesta. Sve što je desno od nje je prosjek smjera. Ovdje možete vidjeti da su obje ocjene iz ljestvice za slobodno penje, što znači da smo smjer popeli, ako ga ovako upišemo u penjički karton, potpuno slobodno. Nismo trebali nigdje se navući na komplet, stat, na spit, sjest u pojas, osim na štandu, naravno, kada osiguravamo. I to je to. Znači, 5 plus je detalj, naravno veća ocjena od ostatka smjera, inače bi negdje u ostatku bio detalj. I to je jednostavan primjer. Počet ćemo sad malo sa složenim primjerima. Ako smo taj isti smjer, detalj koji je bio 5+, popeli tehnički tako da smo se navukli za 3 kompleta i riješili taj komad od 1,5 m stijene koji nam je bio prečelav, nismo imali na šta stati pa smo stali na spit, onda taj 5+ više ne postoji za nas. Znači, mi na tom mjestu nismo penjali slobodnom tehnikom, ne možemo staviti slobodnu ocjenu. Znači, smo rekli da mora ocjena odgovarati, znači, ljestvica koju uzimamo mora odgovarati stilu penja. Ako smo stil penja koristili tehnički stil, tehnički način penja, onda je ta ocjena sad tehnička. Znači, rekli smo nismo stavljali gurt, nego nismo ljestvice radili, pa nije A1. Spitovi su postojali, ok, A0. Šta je sa ostatkom smjera? Pa dobro, ostatak smjera je ostao isti. Znači, mi smo solidno penjali četvorke i uživali smo ostatak smjera i jednostavno smo prešli preko toga, pa šta sad, malo smo navukli se na A0 i riješili lijep smjer. Za sad možemo nekako to još detaljnije, jel treba detaljnije ili za sad jasno? Pa da idemo malo prema složenijim primjerima. Ajmo vidjeti jedan smjer koji je još teži od ovog. Prvo je teži u detalju, to vidimo po ocjeni 6+. U vodiču će to možda biti napisano 6A kao francuska ocjena. I vidimo da je prosjek smjera, znači ovo plavo, nekakav raspon. Raspon možemo navoditi ako to stvarno varira, ali ne možemo koristiti više od raspon dvije ocjene, znači jedna iza druge. Ne možemo 3 do 5 napisati jer to nikak znači ne priliči. Stavit ćemo 6+, znači ovo je opet u slučaju da smo popili smjer slobodno. Međutim, samo će nam poslužiti da vidimo kako još smo mogli popeti smjer. Pa sad, mogli smo u ovoj jednoj 6a dužini, 6+ dužini, a ostale su bile 3 do 4, ne proći detalj slobodno i proći ga jednako kao i ovdje. Međutim, u toj 6+ dužini još je bilo teških mjesta koje smo penjali slobodnim stilom i to naznačavamo ovom ocjenom. Znači, da, mi smo 6+ komad stijene od 3 metra popeli tehnički, međutim, i još je bilo težih mjesta od prosjeka smjera. Štoviše, taj jedan cug ili dužina je dominiralo slobodno penjenje. Pa zbog dominacije slobodnog penja stavljamo slobodnu ocjenu prvo i zarez nabrajamo sve stilove penjenja koje smo koristili. U ovom slučaju u suhoj stijeni možemo penjati ili slobodno ili tehnički. Međutim, složenije ocjene postoje kad postoji led, druge stvari, znači led ima svoje ocjene, snijeg ima svoje ocjene. U svakom slučaju to bi onda bila zarez, zarez, zarez.
Nabrojimo sve stilove penjanja, znači 5 plus slobodno, A0 je ovo što je bilo 6 plus za nekog koji je bolje penjao. I ostatak smjera nismo dirali. Znači 3 do 4 smo naravno, ako smo 5 plus popali slobodno, onda smo vjerojatno i 3 do 4 popali slobodno. Treba tu još dodatno malo nešto razjasniti? Znači, ako bi tu bilo samo A0 bez 5+, plus, to bi bila jednaka, znači jednaki primjer, zapravo kao ovaj lijevi primjer. To znači da nismo naletjeli unutar ovog 6 plus cuga dužine, nismo naletjeli na još neko teže slobodno mjesto koje bi odskakalo od prosjeka smjera. Znači, mi smo samo ispred crte naveli sve što odskače od prosjeka. To su detalje ili ključna mjesta. S obzirom da je bilo slobodnog detalja, odskače od ostatka, navodimo ga. Da smo popeli ovaj cug od 40 metara tako da smo 30 metara se navlačili na komplete, a 10 metara se prošetali po nekoj travuljagi, onda bi napisali A0 na prvom mjestu. Možda bi čak bila jedina ocjena jer je ostalo zanemarivo slobodnog penjanja. Sad ćemo vidjeti i takve stvari. Ovo smo samo promijenili, znači, ocjenu tehničkog detalja, ali i dalje svako bilo, znači, tehničko penjanje na tehničkim mjestima, slobodno penjanje tamo gdje nam je bilo u rangu naših sposobnosti. Međutim, trebali smo staviti gurtnu u spit i stat na nju da bismo dohvatili još neki viši spit da bi dalje nastavili penjati, jer inače jednostavno ne možemo se povući toliko dobro za komplet. Htio sam pitati onda, u principu, te ocjena ovisi isključivo o penjaču koji penje, odnosno njegovim sposobnostima. Mislim da to neko taj detalj od 6A može proći, naravno, slobodnim penjem, neko može samo da stane spit, a neko se onda mora ukačiti na gurtnu ili na ne znam nešto. Tako je. Tako je, moram ponoviti bar dio pitanja, znači, jer se neće čuti inače. Ocjene definitivno ovise o čovjeku koji je penjao, međutim, ocjene se, to sad govorimo o ocjenama koje upisujemo u penjički karton. I one koje možeš naletiti kad čitaš tuđe penjičke kartone na internetu, recimo, online penjičke kartone. Međutim, postoje ocjene koje su u vodiču i one se pišu po nekom pravilu, znači ne može postojati 10 varijanti ocjene jednog smjera, može postojati laganih nekih nijansi, ali ne previše od skakanja. A do toga ćemo onda doći kako se u vodičima to radi. Ali za sad govorimo onako kako smo mi penjali i kako shvatiti, znači, na vašem prvom izletu s dugim smjerovima kad ćete upisivati ocjenu penjički karton, kako zapravo, što upisati. Znači, ne možemo jednostavno prepisati ocjenu iz vodiča. To neće funkcionirati. Može. Ako je sad ocjena tog detalja 6+, kako sad sam ja tehnički odpenjala jedan komad, kako ja sad odlučujem E, dobro pitanje. Dobro pitanje. Ponekad, i to ćemo vidjeti kasnije, piše u vodiču koliko je ocjena slobodna ako najteže mjesto prođete tehnički. Međutim, to nije uvijek tako. Znači, neki smjerovi se jednostavno po defaultu penju slobodno, svi ih penju slobodno, a tu i tam se nekom zalomi da je, eto, iz usluge partneru išao u sebi pretežak smjer, ali da partneru bude gušt, pa će on njemu izvratiti uslugu. Uglavnom, pa je tehnicirao tamo gdje se to inače ne radi. E, tamo on mora procijeniti koja je ocjena najtežeg mjesta bila, ako je bilo još teških mjesta koje su odskakale od prosjeka smjera. Procjena je nešto samo s iskustvom dobiješ. Znači, već 15 smjerova i te procjene će ići prilično precizno. U onom rangu ocjena koje već imate iskustva s penjenjem. Izvan tog ranga, naravno, nikako ne možeš procijeniti. Ali sve se svodi, znači, na procjenu. Kod upisivanja u ovih prvih vaših smjerova u kartone, uvijek možete pitati onoga koji vas je vodio u smjer ili općenito nekog ko pozna taj smjer za početak. Ja sam se navukla na taj spit. Kaj znači ostatak? Je li to sad A0 kroz nešto ili ima tu još i nekakvih slobodnih detalja? Pa pitate i on vam kaže, pa jednostavno to uzmete za zdravo za gotovo. E, sad imamo jednu obratnu situaciju. Smjer koji je u vodiču naveden kao A2, a ima i detalj 6. Znači, ima dva detalja, odnosno dvije vrste detalja, tehnički i slobodni. I ovaj tehnički čak što više znatniji, kako bi rekli, značajniji za prirodu smjera, za karakter smjera, navodi se na prvom mjestu. I još uz taj A2 morate moći popest 6, odnosno popeli ste, ovako kako tu piše, dok je ostatak smjera bio relativno konstantnih 5+. To je sad, znači, smjer koji ima ocjenu koja je viša tehnička. Međutim, sad vidimo gdje se tu zapravo dolazi još do nijansi. A šta ako ste vi bolji penjač, a ne lošiji penjač od onoga koji je tu ocjenu zapisao vodič?
Znači neki stari smjerovi, rijetko ponavljani ili možda vodič koji nije obnovljen 40 godina ima staru ocjenu kad se nekad penjao taj smjer tehnički, a vi ste to prošli slobodno jer dobro trenirate, penjete velike ocjene, kao što se vidi, 7+. Šta sad? Pa dobro, nema problema. A2 koji ste vi popili tehnički se pretvorio u neku ocjenu koju ćete vi procijeniti. Ili ćete isto tako pitati ako znate da su drugi popili taj smjer slobodno, e, a koja, kaj ti misliš koja je to ocjena bila? I napisat ćete tu slobodnu ocjenu. Šta je sad s ovom šesticom? Jel može neko reći gdje je nestala? Nije, jer je 7+ teže od 6, tako je. Znači ona se utopila ovdje u prosjek smjera. S obzirom da je prosjek prije bio 5+, a sad je od 5 do 6, to je zato jer je 7+ dominira nad šesticom u jednostavno u ljestvici za slobodno penje. Što smo još mogli? Mogli smo uzeti užasno težak smjer, 8+ slobodno, ostatak smjera 5 do 6. Takav smjer, kad imate prosjek, prosječno ocjene 5 do 6, to imate šta raditi u tome. Znači, tu je svaki gib nekakav za razmišljati. Šta s njim možemo? Pa, možemo popest dio, ali samo dio prosjeka smjera slobodno i navesti to kao 5+, jer sad je to detalj. Nema govora o nekakvom 8+, mi se čak nismo približili ovoj šestici da je popnemo slobodno. Znači, mi čak niti prosjek smjera nismo uspjeli popest slobodno, nego smo prosječno penjali navlačići se za komplete. Drugim riječima nismo šta imali tu raditi, to je stvarno bilo preoptimističan izbor smjera. A0 nikome nije to gušt. Znači, postoje i taki spenjani smjerovi. A0, pa još je bilo nekih četvorki koje smo prošli slobodno. Ovo ćete vrlo rijetko, ako ne nikad, ono, upisati u penjački karton, jer ćete bolje pripremiti penjački uspon. Ok, ajmo se, znači, od svega ovog što je tu, jel možemo nešto možda dodatno pojasniti od svih ovih ocjena? Ili možda imate vi nekakav scenarij izveden iz ovog koji vas zanima? Dobro, snima se, pogledajte si doma pa možemo i na izletima o tom. Ajmo vidjeti sad s tim ocjenama kako se to uklapa u penjički vodič i što još osim ocjena u njemu možete naći. Jer on vam je ključan za pripremu penjičkog uspona, odnosno penjičke ture. Ja obično kažem tura jer mi uspon podrazumijeva nešto što ide od dozdo prema gore, a penjička tura je nešto što se sastoji od pristupa, uspona, ali i siloza. Ok. Ime smjera, ocjena, visina i dužina, to vam stane u pola retka i to je i nije najbitniji dio u penjičkom vodiču. Ali je to prvo što ćete vidjeti, po tome ćete filtrirati smjerove koje ćete penjati. Međutim, onda ćete dodatno filtrirati po nekim drugim, znači, karakteristikama smjera. U svakom penjičkom vodiču, ako nije navedeno je li dužina smjera iskazana u, znači, doslovno dužinski u dužinama užeta, znači, ako je prečnica, ona se zbraja, iako ide u lijevo ili u desno, onda po defaultu je visina u igri. To znači da smjer od 100 metara može imati 50 dužina ako ide horizontalno 500 metara. I znači ime smjera ocjena, to ne treba posebno komentirati. Imena prvih penjača i datum kad su popali, to je obično sadržano čak i u ovom prvom retku i jako je bitna znači, informacija. Datum vam govori, pogotovo kod nekih starijih smjerova, možete već ocijeniti koju opremom su raspolagali penjači ako se radi o nekim smjerovima prije Drugog svjetskog rata, oko Prvog svjetskog rata kad nije bilo ni klina, odnosno tad se tek klin... Znači, znate da su ljudi penjali u bakanđama nekakvim, znate da to će vam pomoći u orijentaciji u smjeru. Znači, vi ćete između dvije opcije, u kojoj će jedna biti ploča sa pukotinom u kojoj super idu frendovi, ali tad nisu postojali, a drugo kamin koji se može super uglaviti i ne trebaju vam penjačice za njega. Znači, vi ćete na temelju datuma smjera, samo na temelju toga u smjeru u trenutku riješiti dilemu, lijevo ili desno. A, lijevo, dobro. Znači, zato je datum bitan. Zašto su imena prvih penjača bitni? Zato jer su neki penjači, pa ćete s vremenom opet zapikirati neka imena, neka specifična imena, imaju posebne stilove. Bilo stilove odabira smjera, bilo stilove ocjenjivanja tih smjerova, pa kad vidite njihovu ocjenu, znate o čemu se radi. Tako recimo, evo, Franček Knez, nije Franz Kafka, sad je slavio 60. rođendan prije 2 mjeseca, Slovenac od 18. godine penje,
Ovo vidite, znači brojku preko 5500 smjerova i 790 prvenstveni, ali to govorimo ono, do 20. godine je već bio u Patagoniji, popeo prvenstvene smjerove u Grand Jarasu, penjao Eiger, sve takve stvari, još nije niti odrastao. Znači, nije ni čudno ako je tako počeo, da je nastavio još u boljem stilu. On, znači, je poznat po tome da kad vidite njega u šesticu, morate gledati kad je ta šestica znači stavljena na papir. Dugo vremena prije nego je UIA ocjena bila, UIA ljestvica bila otvorena, bila je zatvorena i završavala je s brojem 6. Taj čovjek je trenirao kad drugi ljudi nisu trenirali. On je penjao osmicu, ali njemu je rečeno ljestvica završava sa 6 i on je dao 6. Znači, po tome vi možete znati da je njegova i četvorka, pa onda mora biti četvorka nešto malo, nešto kao lakša od šestice. On je jednostavno sve ocjene prilagodio svom rasponu sposobnosti i uklopio ih u 1 do 6. Znači, njegove ocjene uzimate s rezervom i uvijek oprezno. S druge strane, Paolo Pezzolato, Talijan koji ima 40 smjerova, sigurno rado ponavljati, ali isto tako treba biti oprezan na neke detalje. Znači, njegove smjerove već u paklenici ćete penjati, da ne govorimo o Dabrovima, Biokovu, a i po svijetu. On pak ima svoj specifični stil. On uzme bušilicu i buši spitove gdje god se njemu, ali ima oko za smjerove, znači za liniju i u pravilu izabere prekrasne linije stijene. Kad penjete, jednostavno nije vam jasno ono, wow, gdje taj smjer prolazi. Međutim, kad vidite previs i ako je ocijenjen sa 7+, ok, dobro, možda je 6+, 7- ili tako nešto, zato jer je to njegov smjer. Njemu baš ne idu previsi. I takvih jednostavno natuknica o ljudima ćete skupiti s vremenom. Kad nađete ocjenu 5A u ploči, tamo možete očekivati da 10 metara neće biti spita. Jer njemu su ploče fantastične, on ih rastura, on ih voli, šta će njemu tu spit? Pa ne treba nikome tu spit zapravo. I onda vi penjete ploču ili škrapu ili radijator bez osiguranja i to zna biti i opasno. Znači, ako je smjer ocijenjen sa šesticom, a vama je dođe zavoditi 5 koji je u ploči, tu se pazite. Znači, on je shodno s tome i slabije osiguran. Nadalje, osim prvih penjača, bitno je da su znači, vodiču su sadržana i ponavljanja. Znači, značajnija ponavljanja uključuju prvo slobodno ponavljanje, prvo žensko ponavljanje, prvo solo ponavljanje, prvo zimsko ponavljanje, čak prvo skijanje niz smjer. Znači, neki smjerovi su relativno konstantno položeni da se mogu natrpati sa snijegom i ako je to do nekih 60 stupnjeva, neki supermeni mogu to i odskijati. A to vam upravo to znači da je smjer položen, da nećete valjda ono između dvije dileme, odnosno dva izbora, izabrati neku prestrmu ako znate da je smjer proskijan. Znači da ide iza, da ide okolo. Znači to vam je bitno. Datum, isto tako. Znači, ako je zimsko ponavljanje, bitno je koja godina i koliko je snijega bilo i sve. Dalje imamo predviđeno vrijeme penjanja. Hvala Bogu, po vodičima to piše na normalan način, ne daju ocjene kod nas, nego piše 6 sati. To znači 6 sati za jednu dobro upenjani navez. Ne znači neko ko se tek sad upoznali i ne zna uopće kako ovaj drugi funkcionira i nisu uopće dorasli ocjenama. Znači, upenjan navez i dorastao ocjenama. Ako vi niste pri toj ocjeni, odmah duplicirajte to vrijeme, pogotovo na početku. Znači, sigurno je sigurno, uzmite vonderice da znate sići po mraku. Opremljenost smjera vam govori da li trebate uzeti samo komplete jer je smjer opremljen s pitovima ili možda morate nositi još nekakve dodatne, znači čokove ili klinove i kladivo da biste osigurali smjer, da biste ga sigurno popali. Tekstualni opis, znači to se podrazumijeva za svaki detalj ture, znači i pristup, i smjer, i silaz, ali naravno dobar vodič je dobar i po tome što ima i fotografije ili skice, smjera, pristupa, silaza, čega god hoćete. I tu ćemo zapravo vidjeti primjere na nekim, ajmo reći, vodičima i vodičima. Ima ih svakakvih. Povijesne priče i zanimljivosti, to je nešto što ako smjer ima povijest, onda je to nekakav smjer koji je značajan u nekakvoj velikoj schemi stvari, znači ne samo, možda za jednu državu, ali češće i šire. I tu se zapravo možete jako dobro pripremiti za penjanje takvog smjera čitanjem priča o njemu. Jer ako postoji priča o njemu, sigurno nije baš ni lagan.
Ok, ajmo vidjeti onako poslikanu stranicu iz jednog vodiča. Šta vidimo? Sve samo puno teksta. Ok, vidimo da je ocjena 2. Vidimo da je 2 do 3 sata. Ok, vidimo i prve penjače i kad su popeli. Imamo ishodište Kamnička Bistrica i cijeli opis pristupa. Pa cijeli opis smjera i opis silaza. I tu zapravo morate dobro čitati i razumjeti jezik, jer ovo je kao prvo slovenski, jer skice nemate. Zašto? To se radi o grebenskom smjeru. U samom opisu vam kaže, niko neće to popet prvi puta da se ne zaluta barem jednom. Znači, doslovno kaže, popnite se na prvi stup, pa siđite s njega, pa se popnite na drugi stup, pa siđite s njega, pa treći obiđite lijevo, pa četvrti stup se popnete, pa kad mislite da ste se popeli na pravi stup, onda pogledajte tamo s druge strane, vidjet ćete da ste se popeli na krivi stup, vratite se natrag, otprilike tak nekak. I upozorava vas, ako mislite to penjati s užitom, zarađe zaboravite. Znači, dvojka je relativno benigna ocjena, čak vas vodič upozorava da ako ćete penjati s užitom, to će trajati 100 godina. Jer šta, ovih nekih 200 metara koliko je taj smjer visok, je visok, ali to je greben. Znači ima sila za penjanje, otpenjavanja, to jednostavno ne stignete osiguravati. Ajmo vidjeti jednu totalnu suprotnost. Smjer koji ima skicu, znači nije baš da se nešto savršeno vidi, ali ima neku skicu ovdje, ali opis, ma tek toliko da vas kaže da je to jako, jako primamljiv smjer, da trebate biti rano na ulazu jer će biti gužva, i kao, pazite, malo je orijentacija zeznuta. Dobro, nije malo, nego je dosta. A skica vam može i ne mora tu baš puno pomoći. Mosorački smjer, Vaniča kuku. Znači, totalna suprotnost kao jedan drugi, znači, ekstrem kako vodiči mogu biti napisani. Onda imamo ne tiskane vodiče, nego recimo rukopis od onog drugog penjača Pavla Pecolata za jedan od ljepših smjerova u Hrvatskoj, jedan od dužih. Znači, evo, kaže gdje je smjer u Bukovcu, koliko je visok Bukovac na Biokovu, datum kad je prvi put popet, odnosno ne, pardon, to je 18 dužina, L, length. 6B je maksimalna ocjena, nije čak napisao ostatak, prosjek smjera, to je njegov stil, tako, dobro. 600 metara dug, 450 metara visok. Zove se dalmatinski san, sve koliko traje, šta treba, znači tad je popet, šta treba uzeti od opreme i koja je čak legenda korištenih simbola na skici. Onako, možda ako on ima neku specifičnu notaciju, znači, tih skica. Ovako izgleda njegova skica pristupa iz nekakvog poznatog mjesta. Dođe do tudi, tu je start. Ok, šta kad start? Kad start onda, imamo i silaz, to sam ubacio. Znači, kad siđete sa smjera, gdje je to? Top of the mountain, ajmo reći, to je kao. Znači, silazite i ovo je jedan od ljepših silaza u Hrvatskoj, ma traje 3 sata i 3,5 sata ili koliko, ali prekrasan silaz, pod uvjetom da naravno dođete po danu gore, pa makar u sumrak, traje, naporan je, ali vrijedi ga proći samo radi njega, ako ne i već radi smjera. I sad imamo skicu smjera koja je tu predetaljna da biste vi sad se zadubili previše to, ali ajmo reći, znači, ako ima 18 dužina, nije baš moglo stati na prekrupnim tiskom, pa onda je bilo ovako, pa se nastavlja tu, pa se nastavlja tu, pa se nastavlja tu. I sad mi moramo znati šta se ovi simboli znače. Tu ima brdo simbola koje još nismo susreli, jer su specifični za crtanje, znači, skica alpinističkih smjerova, odnosno bilo kakvih smjerova u suhoj stijeni. Ono što znamo, sigurno znamo pročitati tu i tam kad on nešto baš hoće napomenuti. Pa vidimo gdje god je neka teža ocjena, evo 6B, prva dužina, loose rock and grass. Super, nema bolje od toga. Pa onda opet imamo neke slabije ocjene, pa ne znam, gdje je prva 6B opet, pa tu kaže nekakav rock sa precrtanim lubanjom i kostima, pa opet loose rock, pa i tak, znači ima tu nekakvih i tekstualnih koje lako ćemo shvatiti, ali ima i nekih, znači, simbola koje moramo naučiti. A najbolje je uzeti vodič u ruke i pogledati legendu nekih vodiča. Pa tu imamo iz tri različita vodiča, znači dobit ćete na PDF-u pa si možete pogledati, znači nekakvi značenja nekih simbola koje onda nižemo uz tijek smjera da bismo rekli što nas čeka. Da li smo penjali negdje kamin, ili smo penjali za jedu, ili smo se šetali po terasi, ploči, ili možda preljubili uz neku usku policu i jedva nešto kao prošli.
možda pukotinu, možda ploču, sve ima neki svoj simbol. Jedino što tu obično upozorim je da žljeb je krivo nacrtan, znači ovo je za jeda, a ne žljeb, tu je trebalo pisati za jeda, ili kut. Znači za jeda ili kut je recimo kut ove sobe. Znači nešto što se obično penje u raskoraku. Dok je žljeb doslovno tobogan nekakav, znači obli, nema oštri kut. Ok, osim toga još tu postoje nekakve dodatne preferirani simboli, znači žljeb se ovako označava, a snježišće i led pak na svoj način. Znači to ćete moći kad budete vježbali crtanje, imat ćete ovo u PDF-u pa si pogledate. Ovako onda izgleda skica istog smjera u dva različita vodiča. Ovo kažem samo zato jer je ovo konkretan sken jedne skice kak čovjek uzme skicu u svoj smjer kad ide penjati. Znači, nije zadovoljan ako ima opis iz jednog vodiča i skicu iz tog vodiča, to je ovo. Ili ovo, nego uzme oboje. Pa se ispostavi da u jednom vodiču cijela jedna dužina nije nacrtana i opisana i tak. Ali onda bar ima alternativu, pogledam, aha, gledaj, ipak je ovaj vodič bio bolji. Onda imamo vodič klek, koji je pak specifičan na svoj način. Vidimo tu brdo smjerova i vidimo da se jako često spajaju, križaju, račvaju. To nam sve dobro znači, dobro dođe, jer ako mi penjemo jedan smjer, ali eto, počne padati kiša, grmit nešto, hoćemo brzo pobjeći, moramo znati da li se možemo spustiti iz neki drugi smjer, da li tu postoji neki opremljen smjer, ili možda možemo pobjeći uz neki lakši smjer od onog kojeg smo planirali penjati. Ovdje vidimo jedan smjer od 500 metara, vidimo da su jako sitno nacrtano i znači tu se više ne možemo baš previše osloniti na točnosti, zapravo na preciznost crtanja skice smjera. Moramo jednostavno zamisliti da će neke stvari faliti i pomiriti se s tim i na taj način tražiti orijentaciju u smjeru. Ovdje je zapravo jedina skica koju imam na koju se zapravo vide makro nekakve makro oblici, znači ove ogromne ploče koje vidite još dolje iz doline kad krenete prema smjeru, i mikro oblici u stijeni, znači one koje vidite tek kad se nađete u smjeru. Znači kad vi pogledate gore sljedećih 5 metara, tu se nalazi ploča. To zovemo mikro oblicima u stijeni, znači zato se ne vide sa 3 km dalje, ali vam dobro znači će vam da li pukotina pa ćete uzimati frendove i način na koji ćete penjati. Ovo su sad još samo neke skice dodane čisto iz nekako zanimljivosti radi jer su zanimljivo nacrtane. A ovo je takozvana slikoskica gdje je jednostavno fotografirana stijena i ucrtani najčešće, tu ima jako puno smjera, ovo je triglav, ali ovo su najčešće penjani smjerovi. Pa sad recimo ovakvu jednu skicu, kad vidite još pogotovo kad vidite da ima snijega, znači negdje, ne baš zimi, ali poslikano relativno blizu zime, to vam dobro može doći takva jedna slikoskica, jer će vam reći gdje su vam slabije, znači manje strmi dijelovi. Znači tu znate da vam je toliko položeno da se snijeg može zadržati. Šta to znači? Znači da možda možete podići bivak neki tu za slučaj da se nešto desi. Znači da ima puno šodera, znači svašta. I onda vi izaberete jedan ovakav smjer i ova slika skica vam znači da možete iz daleka, iz doline, još dan prije ili ujutro kad krenete, ako niste po mraku, vidjeti da li možda evo tako tu u ovom dijelu postoji jedan ogroman crni dio stijene koji mokar i sve se cijedin iz njega, to iz skice ne biste mogli vidjeti. Ali kad imate sliku skice pred sobom i znate da smjer prolazi tu, onda vi pogledate smjer u živo i uvjerite se ima li tu nečeg mokrog. Znači ovo je sad ucrtan isti taj smjer na fotografiji, ono nekoj mojoj fotografiji. I vidimo, znači dolazimo tamo, evo ima nešto snijega, ne toliko koliko tamo prije na onoj skici, odnosno onoj sliku skici. Ali vidimo da je smjer koliko toliko suh. Osim takvih skica, naravno mi ćemo nositi pravu skicu i što još nećemo biti zadovoljni skicom iz vodiča, nego ćemo na tu skicu dopisati znači, svoj tekst sa opisom nekih zanimljivih dijelova gdje bi mogli eventualno zalutati ili tako nešto. To je vjerojatno bilo na pripremi penčkog uspona. Ajmo vidjeti za ovu skicu s kojom nismo baš bili zadovoljni jer nije bilo opisa, a baš ni skica nije neka. Popnemo smjer, možemo odlučiti napraviti svoju skicu, koristit će se simbolima koje smo naučili, znači iz legendi iz nekih drugih vodiča. Pa počnemo sa nekim pločama, pa tu imamo pukotinu, pa tu imamo ploču, pa nekakav stupić, pa ploča, pa polica,
pa opet ploče, pa zajeda, pa zajeda, pa zajeda, pa kutna zajeda neka sa velikom pločom desno, pa opet zajeda. Znači, možemo detaljnije to napraviti tako da imamo manje šanse da se izgubimo i da zapravo nekom ko će to penjati poslije nas omogućimo da lakše nađe, pa mu još tu napišemo ne ići tamo, no strelica, no strelica. Ja sam naravno tu tišao prvi put kad sam penjao ovo. Pa može se napisati, recimo, preskoči ovo sidrište, ne treba ti. Imaš dovoljno dugo uže i neudobno je, produži dalje. Znači, možemo takve stvari isto. A sidrište je u stijeni i neće ga niko izvaditi van, sad kad već tamo. Ali je napravljeno kad je užet bila 40 metara dugačka. Znači, više to nema potrebe. I tako obogatimo, znači, skicu sa bitnim podacima. Ajmo sad jednu vježbu, jedan smjer, pa počnemo ime smjera i opis. Nisam sad govorio prvi penjač, onak je izmišljen smjer. Znači, jedan izmišljen smjer počinje odmah desno od bivak poluspilje. Moramo nacrtati bivak poluspilju. I kaže za jedom 10 metara, to je ova tu zajeda, preko previsa, a ovo je previs, na strmu desno usmjerenu rampu, kojom pola dužine doma cesna ili ariš. Pa onda šta dalje kaže? Bijelim kompaktnim pločama, to ovako skiciramo, desno gore prema uočljivoj pukotini i njome, ovo u zagradi su ocjene, to ste već shvatili, A1 ili slobodno 6, dok se ova ne proširi u kamin. I sad tu trebamo jedan simbol kamina, pa pogledamo legendu i nacrtamo kamin. Kaminom ravno gore do zaglavljenog kamena, to je ova tu kružić u kaminu, kojeg obilazimo lijevo i natrag u kamin. U ovoj fazi još ne crtamo smjer, samo se bavimo simbolima. Znači, ne crtamo kud stvarno prolazi smjer. Samo crtamo simbole koji redoslijedom dolaze. Znači, ravno gore do zaglavljenog kamena koje obilazimo lijevo i natrag u kamin. Nakon 3 metra izlazimo lijevo na ploču, 4 sitni oprimci. Znači, takvi detalji znaju često biti u vodičima ako su bitni. Znači, sitni oprimci, da neko ne bi jednostavno mislio uf, ne može ići tamo, ovo je preteško. Ali kad vam kaže da, oprimci su sitni, onda vas malo vrati na... Znači, sitni oprimci i prećemo oko brida do udobnog, znači ovo je brid, vidimo prema gore usmjerene, a ovo je prema dolje usmjerene. Udobnog osiguravajuća u šljunčanom koritu, to je ovo, pod žljebom. Žljeb na spola dužine užeta dvojka vodi do okna, kroz okno i razvedenim grebenom 2 do 3 krušljivo, još 100 metara do vrha. E sad, što još možemo iz tog teksta zaključiti? Ponekad je tekst ovako... To zna biti dosta uočljivo i u ovom slučaju je uočljivo. Svaka rečenica predstavlja jednu dužinu. Jednostavno stil pisanja je takav da ćete shvatiti s vremenom da kad je takav stil pisanja bez nekakvih zavisno složenih rečenica, onda je to jedna točka, jedna dužina. Ajmo sad staviti te završetke dužina, označujući sidrišta simbolom za sidrišta i povući liniju od smjera. Pa bi to išlo ovako. Znači, tu smo stavili prvo sidrište na cesnu, pa jedan pod kaminom, pa jednom nad kaminom, pa u šljunčanom koritu, pa ispod okna. I tu nismo stavili. Znači, to je razvedeni greben, štanda se, sidri se gdje god hoćete, gdje god možete, ili se penje razvezan, ovisi. Jer rekli smo 2 do 3 krušljivo. I još 100 metara, a znamo da ima barem dvije dužine, jer 100 metara on dugo uže nije. Šta još imamo ovdje? Imamo ocjene. I sad je pitanje kad crtamo skicu kako ćemo te ocjene napisati. Ajmo ih sad napisati ovako redom pa ćemo objasniti. Znači, jedine ocjene koje treba posebno objašnjavati je ova ovdje. Sve ostalo smo prepisali, doslovno znači iz zagrada. A ovdje je u zagradu pisalo A1 ili slobodno 6. Kako sad to u vodiču znači, napominjamo? Znači, možete popesti A1, ali ako dobro penjete, ne morate penjati A1, možete popesti 6 slobodno. I obratno. Neko je to popeo 6, ali ako ste preslabi za taj, ali smjer se ipak isplati penjati jer je ostatak smjera jako lijep, tu ćete popest A1. E to je onda, znači uvijek se kaže A1 i u zagradi 6. Vi ne prepisujete ovu ocjenu u vaš penjički karton. Vi ste popeli ili A1 ili 6, znači ne možete navesti obje ocjene. Ali vidite da u penjičkom vodiču navedeno ovako. Znači tu je sad razlika u pisanju ocjena da li je to neko napisao na svom penjičkom kartonu ili ste to vidjeli u vodiču. Vodič navodi sve mogućnosti, a ona koja se stvarno ostvarila ide u penjički karton. Pa možemo imati ovakvu situaciju. Popali smo sve slobodno. I takav smjer onda zaslužuje ocjenu 6 zbog ovog tu detalja. A ostatak smjera je bio 3 do 4 recimo. Ovaj 5 je bio prekratak da bi ga smatrali tu sad da bi napisali 4 do 5. Znači previše trojki, dvojki je bilo.
i prosjek smjera je 3 do 4. Onda imamo drugu varijantu, da smo stvarno poštivali ovo i rekli ok, mi idemo penjati taj smjer zato jer je lijep, ali ćemo ovo proći A1. Onda nam je glavni detalj smjera ovdje negdje u prvoj dužini, jer je to 5 slobodno, najveća ocjena od svih ostalih, a A1 je ova koju smo popali umjesto šestice. Znači da smo koristili stremen ili gurtno. Stavimo 5 ispred jer smatramo da je to značajnije, dok A1 je bio samo jedan gib možda, i stavimo A1 iza. Ovo su znači ocjene ključnih detalja, dok je ovo prosjek smjera 3 do 4. Kako još smo mogli popest taj smjer? Pa mogli smo popest znači A0 naravno. Ako smo jaki, brutalno jaki, utrenirani, pa smo se samo navukli na neki komplet koji je bio ukopčan, navukli ga do koljena i uhvatili sljedeći i to je to, riješili smo detalj. Ili mogli smo većinu smjera penjati A0, tu i tamo nešto popet slobodno, pa to može biti ova četvorka, vidite ovdje, 4. To znači, jasno je, 4 minus i 3 i 3 i 2, ali ne ovaj 5. Znači tu smo se navukli i tu smo se navukli. Pa smo rekli, ajde, malo smo mi previše toga penjali A0, pa je to značajnija ocjena kad pišemo svoj penjički karton, pa ćemo navesti A0. A ostatak, znači još tu ima znači slobodnih detalja, definitivno, znači 4, penjali smo mi slobodno nešto i uživali. I ostatak je naravno smjera pao sada u ovom rasponu, nije više 3 do 4 jer je 4 ušlo u detalj smjera. Znači ne možemo više reći 4 pa 3 do 4, nego moramo smanjiti 2 do 3. Evo. Ima tu možda kakvih pitanja? Ne, to sve naknadno. Znači, skicu imate od prije, znači od nekog tko je prije vas nacrtao skicu. To bi bilo poželjno u početku, definitivno ne ići u smjerove koji znači, još niko nije popeo, nego penjati smjerove koje već postoje, za koje već postoje skice i opisi, a onda tek po sjećanju rekonstruirate svoju ocjenu za penjički karton. Ali vi ne crtate tu skicu. Znači, skicu crta onaj koji prvi put penje smjer. Znači, to do tad niko nije prošao tim dijelom stijenom, vi prođete prvi, date mu ime, date mu ocjenu, objavite opis, kažete, evo, ako se neko slučajno ne slaže s ocjenom, za 3-4 ponavljanja imate konsenzus ocjena. Znači, uglavnom te ocjene, iako su dosta precizne, ljudi s malo više iskustva daju prilično jednake ocjene, jednostavno. To se ustabili se ocjena. Znači, ne crtate da, smjer u stijeni. Ovo što si rekao, da znači, ko prvi postavlja smjer, ako je smjer postavljen preko 10 godina, valjda je sad već modificirana ocjena u vodiču. Ono, recimo, realno da je 6+, a da je tad, kad je postavljen, da je čovjek stavio 4. Ali ipak da je, mislim, sad se zna šta je 6, manje više. Razumiješ da? Što ću reći? Mislim, imaš li stari vodič ili novi vodič? To je opet pitanje. Pa recimo da je novi vodič, ali da je ono prije 50 godina popetakva smjer, ali ima neku prastaru ocjenu koja nije realna danas. Dobro, dobro. Koja onda ocjena stoji na tom smjeru? Znači mi kad je popnemo, damo sebi realnu ocjenu. U nekim penjičkim vodičima od paklenice, ona istimo sa Raše, imao prvu ocjenu 5 ili 5 plus ili 5 minus ili tako nešto, ali u novim vodičima je dobio ocjenu 5C ili 6, znači po UIA 6. I novi vodiči su to navodili, ali isto tako su, bilo je neko vrijeme do kad nije postojao taj novi vodič, postojao je stari vodič, uvijek je pisalo 5+. Ali vi ste penjali isti taj cug, on se nije promijenio. Smjer se može promijeniti s vremenom, u ovom slučaju se nije, ali ocjena, vi ste popeli 5C, to je šestica. U najnovijem vodiču danas sad tam stoji 6A. Mislim, to može biti, malo i povod tome može biti da ljudi, recimo, iskustveno se zna da ljudi precijenjuju taj smjer, pogotovo turisti, pa im treba reći da paze malo, pa ajmo im dići ocjenu. A vi upišete ono što je vama realno. Da. To sam htio pitati, da li onda s obzirom na vodič mi mijenjamo svoje ocjene u karton? Znači, ako se slažeš s ocjenom iz vodiča, pišeš ocjenu iz vodiča, ako misliš da je prenapuhana, jer je to pecolato penjao nekakav strop, onda smanjiš ocjenu. Isto tako konzultira se s drugima ako nisi još jako iskusan. Ako je to nekakav Franček Knez 1985. popeo
direktnu, u direktnom brdu, ne znam, onda jednostavno tu šesticu nećete se shvatiti ozbiljno, vjerojatno ćete sve popasti A0 ako vas ne spasi helikopterom. Tako nešto. Da, mislim, jednostavno, to su takvi ekstremi. Ok. Jedan smjer vama za vježbu, znači da vidite šta sve može pisati, još znači malo kalibracije na opise smjerova. Znači, tu svašta može kao dodatan detalj što ne ulazi u skicu. Znači, ako piše preko ulaznog previsa 5+, vi nacrtate ulazni previs. A to što piše često pod snijegom, to se ne može nacrtati često pod snijegom. Znači, možete vi to dodati na skicu, ali nije potrebno ako imate opis. Krušljivom za jedan. Znači, krušljiva za jeda ima jednaki simbol kao i za jeda. Ali ovaj opis vam je tu zato da ga pročitate, da malo razmislite što ćete sve, kakve sve korisne informacije ćete u vodiču iz opisa saznat, što nijedna skica ne može prikazati. I vježbajte, jer dobit ćete nekakve domaće zadaće, a niko ne može nacrtati skicu po ovakvom opisu da izgleda jednako. Nema šanse. Zato možete možda upotrijebiti iste simbole, ako ste sve dobro razmislili, ali nekakva orijentacija, razmjer, koliko je neko nacrtao dugačku pukotinu ili kamin, spram koliko je on širok, koliko je shvatio da je ploča široka, koliko visoka, znači te stvari će uvijek varirati. Ako prepišete skicu, to nema očitije stvari na svijetu nego prepisane skice. Evo, pa vježbajte malo. Sve u svemu, znači danas biste trebali znati čemu vam te ocjene služe. I ne biste smjeli samo misliti, ma joj, položit ćemo nekak već taj ispit, priložit ćemo penjički karton i proći ćemo nekako, nego stvarno te ocjene će vam služiti. Čak i ono što sam spomenuo, čak i financijski. Znači, kad dođe nekakav natječaj da se ide negdje daleko, HPS to plaća, super, je, ali vi nemate penjički karton. Ha, ništa, onda ne idete nikud. Znači, do te banalne mjere da će vam ocjene čak i financijski koristiti. A da ne govorimo o tome da, može, da će ponekad predstavljati razliku između toga hoćete li nešto popet ili će vas spašavati. Znači, za slobodno penjanje tu smo se fokusirali. Ocjene za slobodno penjanje i onih samo A0 i A1 za tehničko penjanje, tek toliko da dotaknemo, dalje od toga nismo išli. Konstruirali smo znači složenu ocjenu za dugi ljetni smjer. Uzevši u obzir da smo penjali samo dvije tehnike smo koristili, slobodno penjanje i tehničko penjanje. Ali smo rekli, složena ocjena može obuhvatati što šta. Informacije u penjičkom vodiču, znači raščlanili smo na sve što u penjičkom vodiču, znači sve ovo od ocjena s kojima smo počeli do opisa imena prvih penjača, sve ono što penjički vodič sadrži, ali i posebno unutar toga se još zadržali na skici, znači jednoj detaljnoj skici uz opis koje simbole smo koristili za opisivanje penjičkog smjera. I tu, nažalost, ne može se to naučiti na predavanju, to treba malo vježbati, crtati i jednostavno penjati. Iz iskustva naučiti iz onih vodiča koji znači, takve skice nude. Nemaju svi vodiči takve skice. Super, vježbajte, nacrtite svoju skicu kao ono smo sa Raša. U paklenici ćete dosta penjati i dosta ćete vježbati crtanje skica. Crtate ih sa svojim asistentom s kojim ste penjali znači, smjer, jer se on isto tog dana sjeća kako je nešto bilo, pa će vam na večer u spivu pokazati, znači, ha, ne, to nije bila ploča, to su bile neke škrape, radijatori, iako je to slično, ali znaš ono malo kad se udubine i tako ću vam objasniti neke stvari. Znači, na vama je dalje da se malo potrudite oko ovoga i predložite penjički karton, naravno, za ispit i da na kraju nacrtate smjer kak treba i da briljirate. Imate kakvih pitanja još? Da? Što ovako zbog, ajmo reći, precijenimo se, idemo u neki malo teži smjer i kad se spustimo se ne sjećamo baš dobro detalje. Kako ono skicu? Ne crtamo. Znači mi već imamo. Pazi, mi već imamo skicu. Mi idemo, ili sad, znači da li sad govoriš o... možeš ti fulat cijeli smjer. Onda si popeo prvenstveni. Znači popeo si varijantu smjera. Onda upišiš ga, dodaš ga na vodič. Međutim, ako si bio sav usran s oproštenjem, onda nećeš to znati dobro napisati. Mislim, Franček Knez je popeo u jednom danu 13 smjerova, ne znam koliko je pivi popio u međuvremenu, ali 13 prvenstvenih smjerova u istom danu
I zato gledajte datum i kad to vidite na vršićima Franček Knez, taj datum, taj smjer, pa opet sljedeća stranica taj smjer, pa i sve skice je nacrtao. Bio je iskusan, nacrtao sve skice, je, ali tu i tamo je neku trojku i sedmicu zamijenio. Pa vi onda sad budete spašavani iz takvog nečega. Znači kad pripremate uspon na takve stvari isto obratite pažnju. Niko nije bezgrešan, nećeš ni ti uvijek, neće ni on ni uvijek pogoditi. To je tak, mislim. Ali smjer se obično ne skica dok se penje, zato jer je u principu cilj penjati i uživati, pa ako se sjetimo poslije to nacrta, tako je baš bitno, da, nacrtat ćemo. Ne? Otićemo dalje negdje, poslikat ćemo cijelu stijenu s fotićem, malo ćemo zoomirati doma, pogledat ćemo unutra gdje su detalje, pa ćemo ako ništa drugo, barem nacrtat sliko skicu, ako već nećemo moći svaku za jednu pogoditi po sjećanju. Ali jednostavno sa vremenom ćemo i sjećanje će nas bolje služiti, sve bolje i bolje. Nema tu, početka nema, nijedan, svaki početak je težak. To što možeš to govoriti za prvenstveni smjer. Da. Inače već imamo nacrtani smjer. Znači, ako imamo nacrtani smjer, ništa ne ucrtujemo na taj papir, imamo ga gotovo. Samo čekiramo, aha, je li ovo za jedan ispred nas? Je, super, tu smo, penjamo. Je li ocjena bila 4? Bila, super. Ili nije bila, pa smo se zeznuli. I tak dalje. Znači, dolazimo, ploča, super. Ovo čekaj malo, kako je ovo kamin sad. A je li ono ispod bilo za jeda ili je bio žljeb? A nešto mi je govorio s tim što ja nisam baš pazio. I onda se nađete malo u banani, ne? Ali onda penjete nešto što niko drugi nije penio možda. Ili penjete drugi smjer kojeg ćete kasnije naći doma u vodiču listat. Aha, gle, od tog mjesta mi smo produžili ovim smjerom umjesto da smo skrenuli lijevo. A niste dobro napravili pripremu penjačkog uspona da to ucrtate i da vidite da je tu moguće skrenuti ili produžiti. I tak. Još kako pitanje? Nažalost, je apstraktno predavanje, ali dobro je da ste imali pitanja, jer drugčije je teško to. Ništa, dalje na izletima se vidimo, pa možete pitanja i naravno postavljati u živo. Kako mislite GPS, pogotovo kad recimo imaš snijega pa nešto ne vidiš u principu reljef nikad? Ne, GPS ne koristimo, eventualno pristupi i silazi kad se znači, može naći neka magla ko ima i ko vlada GPS-om. Inače karta i kompas, a GPS u stijeni hvata signal svakak 18 sat tako kako treba. Znači kao prvo nema treka ucrtanog, nemaš GPS koordinate u skicama, a kao drugo taj signal se odbija od stijena svugdje i ja sam probao jednom i to je ispalo. Ja stojim na mjestu, a zapravo sam malo 200 metara lijevo, 200 metara desno, 300 metara gore, 400 metara dolje. Ima grešku, naravno. Ima ogromnu grešku kad je u stijeni, tamo gdje nema veliki prim satelita. I posebice ima grešku na visini. Znači, on će tebe staviti, ti si tu. Pa to je, znaš, sama, jer si tu ušla i iznad te točke si, ali gdje u visini, to ne znaš. Znači, to je bolje uzeti jednostavno visinom jer koji se bazira na očitanju tlaka i razlike u tlaku. Ako je baš bitno, znači znati visinu. A inače, visinu mjerimo dužinama užeta. Koliko smo užeta provukli kroz ruke, otprilike. Je bilo puno uže, nije, koliko cugova. Sve dok se ne razvežemo, pa onda malo teže ocijeniti, ali onda se opet navežemo, pa... Ali moramo pratiti, znači moramo napraviti dobru pripremu. Dosta se zapravo vaših pitanja baziralo na tome šta ako fulamo pripremu penjačkog uspona. E pa nemojte fulati. Znači vidimo zapravo da se onda nalazimo u problemima. Dobro, hvala vam na pažnji i do vikenda. Kod helikopterskog spašavanja iz stijena, znači imate razne načine spašavanja, najčešće je onda helikopter sleti, njega se neko krca, onda se odebira. Ali u stijenama se to redovito ne može, a zašto to ne može?